Dobar dan svima. Evo imamo ponovno pad u drugom kvartalu 2014. godine BDP-a. On je očekivan i rezultat je lošeg rada vlade. Ono što je interesantno je podsjetiti se malo kakve su bile prognoze za Republiku Hrvatsku 2014. Europske komisije. Recimo u jesenskim prognozama 2013. Europska komisija je rekla da bi Hrvatska mogla i trebala rasti. Nije to sad bio neki veliki rast, ali su rekli sigurno bi trebali biti barem plus 0,4 što se tiče BDP-a ako ispunite dva osnovna uvjeta. Prvi je ako otvorite izvore financiranja srednjim i malim poduzetnicima, a drugi je ako uspješno i kvalitetno koristite izvore financiranja koji su vam na raspolaganju, a to su europski fondovi. Dakle, Europska komisija je u svojim prognozama jesenskim dala i dva savjeta, važna savjeta Vlade Republike Hrvatske koje vlada nije poslušala. Isto tako ne sluša čitavo vrijeme i naše dobronamjerne savjete i upozorenja. Vidite da imamo čitavo vrijeme, čitavo i 2012. i 2013. upozoravamo da vlada radi loše, da ide u lošem smjeru, da to nikako ne može dovesti do rasta i razvoja u Republici Hrvatskoj, koji se u Republici Hrvatskoj trebao događati. Mi smo nova država članica. Mi smo dobili prilike i šanse da preokrenemo trendove. Gospodarski rast i razvoj, otvaranje radnih mjesta, dolazak investicija u Republiku Hrvatsku se trebao dogoditi. Zašto se ne događa? Ne događa se zato što vlada kontinuirano stvara atmosferu nesigurnosti, nestabilnosti i straha. Svojim načinom postupanja tjera investitore i poduzetnike od daljnjih poduzimanja poduzetničkih aktivnosti. U Hrvatskoj je sve nepredvidljivo. Nitko ne zna što će zaista sutra biti, koju će to odluku u tajnosti vlada donijeti, a koja će onda značajno utjecati na uvjete poslovanja. Sjetimo se poreza, doprinosa koji su smanjivani pa ponovno povećavani, poreza koji su najavljivani pa nisu doneseni ili su ponovno sad se najavljuju za 2016. i 2015. To je jednostavno nedostatak prave strategije, vizije, odlučnosti kod investitora stvara strah. Investitori nemaju povjerenja i oni takve države u pravilu zaobilaze, odlaze i ne žele pokretati svoje poslove. To je ono što se u Republici Hrvatskoj događa, a ne bi se trebalo događati. I to je trend koji se obavezno mora promijeniti. Kad su u pitanju europski fondovi, na što Europska komisija upozorava, zašto kaže Hrvatska može rasti da koristi izvore financiranja koji su tu. Znači, to su izvore financiranja koji su nama kao države članici zaista otvoreni. Imamo još neiskorištenih 200 milijuna eura iz razdoblja prije pristupanja. 450 milijuna eura iz 2013. Nova milijarda u 2014. Zamislite da je Hrvatska u ovom trenutku gradilište, da se zaista događaju projekti i priprema projekata, mi sigurno ne bi bili država koja gospodarski pada. Mi bi bili država koja gospodarski raste i to je ono što je hrvatska budućnost ako ima vladu koja zna što i kako treba raditi. Nažalost, imamo resurse, imamo izvore financiranja, imamo prilike, država smo članica, ali nemamo vladu koja zna. Imamo vladu koja ne zna i zbog toga gospodarski padamo i to naravno želimo promijeniti. Hvala.